11 kandidata je pošteno u skladu sa zakonom predalo, molim vas, predalo je 1500 potpisa potpore naših građana ova našeg grada da bi mi rekli svoje mišljenje. Prijeli sa biračima i oni davaju ljudima posvjesno ovo su favoriti, ovo su outsideri. Jer on hoće da Split bude grad outsider, a to nije istina. Pani, idite što prije, idite što dalje. Šta će vam vaka država gdje je sve namješteno? Sve je namješteno. Od ovog festivala za moje leđa do izbora koji će biti za 3 dana. Sve je namješteno. Pa su traženi gospoda i učešće se spremno bili. Ja ću na broj pojmenice. Meni su patični krpovi. Zašto je Hrvatska najskuplja država? Zašto naša Slavonija, Slavonci, ja znam i svoji prijatelji, idu kupovati hranu Mađarsku?